Evo, na Međunarodni dan ljudskih prava i završetak 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama ili protiv žena, mi ćemo danas na 3 adrese, dakle na predstavnike zakonodavne vlasti, izvršne vlasti i pred Ustavni sud odnijeti potpise za sada 61.000 potpisnika građanki i građana, međutim evo prije minutu već je bilo preko 63.000 potpisa, što pokazuje koliko građanke i građani osjećaju da nešto ne valja u našem društvu i da moramo stati sa ovim etiketiranjima, zabranama, zahtjevima, diskriminatornim, od kojih su klečavci, o kojima danas govorimo, tek jedan segment onoga što ne valja u našem društvu. Dakle, klečavci rade nešto što nije dobro, a to je da zahtijevaju da žene u trenutku kad mi imamo puno zakona, i zakon o ravnopravnosti spolova, i zakon o zabrani diskriminacije, potpisnici smo niza međunarodnih konvencija koje zahtijevaju da države rade na postizanju što višeg stupnja ravnopravnosti spolova. Mi danas imamo zahtjeve koje žele žene vratiti u 19. stoljeće i to je nešto što moramo spriječiti i zaustaviti. Kakvu reakciju institucija kojima se danas nosite te potpise očekujete i mislite li da će što poduzeti? Vidjet ćemo, mi ćemo pratiti, a sad čekamo. Ja sam razgovarala sa gospodinom Lekom koji je jedini danas u Zagrebu jer su premijer i predstojnik ureda u Berlinu i rekla sam sad nam samo nakon toga nalijepite opet da smo neprijatelji Hrvatske i da možemo jer su granice slobodne iseliti iz Hrvatske. Ja ponavljam svima, ja, a i svi ljudi ovdje koji stoje, ostaju u Hrvatskoj, neće otići i borit ćemo se da Hrvatska bude drugačija. Kako vi komentirate to da se ovo tumači kao zabrana moliteljima da budu tamo? Pa to rade oni koji se ne razumiju i ne čuju što govorimo. Dakle, ja ću danas početi u stvari na trgu kad budemo postavljali ruže za ubijene žene koje je jedan takozvani kršćanin i vjernik pregazio višekratno, pročitati tekst iz Evanđelja po Mateju, da podsjetim i vjernike i nevjernike što je Isus, čije ćemo rođenje uskoro slaviti, poručio vjernicima.